Czekaj, gdzie ci? Hej! Kad čovjek učini nešto dobro, to drugim ljudima ništa ne znači. On uvijek nađe načina da me pronađe. Halo, Ranko. Haris ovdje. Mene samo muči, jer to bilo uludo. Vidiš da hoće da se osveti. Znaš koji je danas dan? Znam. Stajao si tamo i gledao. Nisi se ni pomjerio. Muči li te savjest? Kamen kad baciš u vodu, nešto se desi. Pojavi se oni krugovi